prvi dan. Bilo je vrlo teško, vrlo jaki otpor su pružili. Tijekom popodneva uspjeli zboka im uzeti 3-4 bunkera i razbiti prvu crtu. Tek u večernjim satima prva pješačka satnija prve bojne uspjela je probiti neprijateljsku liniju. Nažalost, nije uspjela prvi dan napraviti niti milimetar pomaka, tako da smo se mi, faktički, prva pješačka bojna uklinili u neprijateljske snage. Ovim oslobađanjem hidrocentrale, Bočac, dakle, cijela Republika Srpska, dovedena u situaciju da vi možete jednostavno ugasiti struju. Drugi dan operacije uspjeli doći do komunikacije koja ide od Mrkonjić grada pa do prema ovoj glavnoj cesti iz smjera Banja Luke pa prema Jajcu. A pobjeda je bila naša, nije se tu ništa moglo. Mi smo se jednostavno igrali, 7. brigada igrala kompletno sve timove. Imamo snage, mogućnosti, volje, želje da dođemo kraćim putem u slavonski dio Lijepe naše. Nažalost, te operacije su bile prekinute kad smo bili nadomak Banja Luke. Ne? Prijevo je Oštrilj, gdje smo se mi zapravo sukobili sa tim snagama. Borba je bila intenzivno jaka i neprijatelj je nadiral sa više pravaca u višestruko jačem brojnom stanju nego smo to bili mi kao bojna. Nekoliko sati kasnije pripadnici naše prve pješačke satnije naišli su na poginulog protivničkog vojnika koji je na sebi imao obilježje armije BiH. Mi smo imali informaciju da zapravo bi trebale biti snage Vojske Republike Srpske, a zapravo su bile snage armije BiH. Preko nadređenih zapovjedništava sredstvima veze ubrzo se stupilo kontakt sa 5. korpusom armije BiH i utvrdilo se da su u stvari oni krenuli prema Petrovcu i našli su se na putu između nas i srpskih snaga. Oni su pružali nama otpor, mi smo smatrali da su srpske snage, a oni su smatrali također valjda da su srpske snage pred njima. Nakon ovog sukoba položaji su predani 112. brigadi Hrvatske vojske, a druga pješačka bojna ostala je još raspoređena u tom području do 20. rujna, kad je povučena u bazi u zbornom području Split. Jako je bitno napomenuti da je ta operacija izvedena faktički iz pokreta. Vojnicima je jasno šta znači izvršiti operaciju, napadnu operaciju iz pokreta. Dakle, nema puno vremena za izviđanje, nema puno vremena za pripremu terena, nema puno vremena za prikupljanje podataka o neprijateljskim snagama. Eto, mi smo baratali podacima koje smo imali, ali smo tu zadaću isto vrhunski odradili. Nažalost, i u toj operaciji prva pješačka bojna je izgubila 4 svoja vojnika, koji se i danas sjećamo, ali to je realnost ratovanja. Posljednja operacija hrvatskih vojnih snaga izazvana je tvrdoglavošću srpskih neprijatelja da ne potpišu mirovni sporazum. Južni potez pokazao je svu snagu hrvatske vojske. U akciju su uključeni i borbeni helikopteri, a 7. gardijska opet je u najtežoj vatri. Južni potez je operacija koja je zapravo trebala dovesti kraj rata. Operaciju Južni potez mogu navesti kao jednu izuzetnu operaciju koju je možemo gledati kao jednu klasičnu linearnu operaciju koja je u 3 dana ostvarila sve napadne ciljeve. Provela ju je 7. gardijska brigada koja je se na boku nalazila 4. gardijska brigada na smjeru prema Mrkonjić gradu. Naš smjer napada bio je uz područje rijeke Vrbas prema hidrocentrali Bočac i selu Bočac. Južni potez je bila akcija koja je imala za cilj da se izvrši pritisak na političko rukovodstvo bosanskih Srba da bi se odlučili na pregovore o mirovnom rješenju sukoba u BiH. Moram spomenuti da je to vrijeme provedbe pregovora u Daytonu, da se forsirao Daytonski mirovni sporazum. Politika igra ulogu. Nama je bio cilj da se
znači nastaje i dalje progon četnika, da se Mrković grad osvoji, što bi jesmo napravili. I drugi cilj strateški bio da se srpske snage koje su se nalazile u području Mrković grada, Manjače planine i hidroelektrane Bočac protjeraju iz tog područja i samim tim da se omogući izlazak na Manjaču. Mi smo išli s desne boka, četvrta brigada sa lijevoga. Pametno je naš general napravio što tada uveo treću pješačku bojnu koja je uspjela osigurati Bočac, hidroelektranu. Kako bi se mogla vršiti kontrola na prometnice između Banjaluke, samog Mrković grada i Jajca. I ona relacija koja ide sama od Jajca prema Banjaluci. Akcija je bila predviđena da se vrši od 8. do 11. listopada 1995. godine. S tim da smo mi kao druga bojna i kao 7. gardijska brigada počeli sa pripremama već ranije i izmještanje postrojbe je počelo 6. listopada u grad Šipova. Vrlo brzo pripremljena operacija sa snagama koje smo tada imali, sa borbenom tehnikom, sa vojnicima koji su bili uvezani, obučeni, opremljeni. To vam mogu reći isto da je jedna blic operacija koja je tad u to vrijeme krasila sve gardijske postrojbe Hrvatske vojske. Dakle, radilo se o činjenici da je radi postizanja stabilnosti na terenu, na tom dijelu, dakle terena od Jajca faktički prema Mrković gradu i dalje prema Maloj Manjači, dalje prema Banja Luci, bilo potrebno potisnuti neprijateljske snage, osigurati teritorij da bi se konačno uspostavio mir na tom dijelu, na tim prostorima. S tim se krenulo 9. ujutro. Bilo je dosta loše vrijeme, pa je akcija sama po sebi morala početi malo se odgoditi i krenula negdje oko 9 sati. Bila je velika magla i moralo se odgoditi dok se magla ne digne. Znači, tek oko 10 sati je počela topnička priprema i tada je tek počelo se nastupati prema prvoj crti neprijatelja. Gdje su Srbi stvarno ispred nas stavili najjače snage koje su imali, mislim da je to bila njihova ta 7. srpska brigada i prvi dan bilo je vrlo teško, vrlo jaki otpor su pružili i nekih neznatne pomake smo imali taj dan. Na kornjače. Kako smo mi krenuli, mi smo naletjeli na tako žestoki otpor, koda da su znali da lozimo. Znači, u jednoj sekundi ja sam u satnije imao 7 ranjeni. 7 ranjeni. To se pucalo. Krošnje iznad nas, u stvari to više nije bilo krošnje, to su ostale samo stabla. Nakon 2-3 sata borbe, navađanja minova, cača, mi nismo mogli probiti liniju, taktički smo se izvukli, spojili smo se sa 3. satnijom i onda smo mi dalje nastavili taj napad. Mi smo tada imali jako velike probleme, tek smo tijekom popodneva uspjeli s boka im uzeti 3-4 bunkera i razbiti prvu crtu. Prva pješačka bojna je prvi dan napadne operacije naletila na zaista jednu tvrdu obranu neprijateljskih snaga, tako da čitav dan vodeći nemilosrdne borbe nismo uspjeli pomaknuti neprijatelja ni za milimetar. Imali smo dosta ranjenih, imali smo jednog poginulog pripadnika u tom prvom naletu. Tek u večernjim satima prva pješačka satnija prve bojne uspjela je probiti neprijateljsku liniju i ući među neprijateljske otporne točke. Kada smo ušli u njihov raspored, vidjeli smo koji su to bili bunkeri. To su bili balvani i više od pola metra zemlje, tako da to tenk nije mogao razbiti bunker. Problem je bio što nam desni bok koji je trebalo odrađivati 3. gardijska brigada Hrvatskog vijeća obrane, nažalost nije uspjela prvi dan napraviti niti milimetar pomaka, tako da smo se mi faktički prva pješačka bojna uklinili u neprijateljske snage, probili unutra i bilo je dosta škakljivo držati taj položaj. Moja bojna je bila u pričuvi i čekali smo raspad situacije da vidimo na kojem smjeru ćemo biti uporabljeni, dakle po odluci zapovjednika brigade.
Kako taj dan nije bilo nekih značajnijih pomaka, mi nismo bili upotrebljeni i navečer je bio ovoga sastanak na razini brigade u kojem smo dobili zadaću, znači da idemo uz kanjon Vrbas prema hidroelektrani Bočac 3 i trebali smo dakle uzeti tu elektranu i još dalje to mjesto Bočac gdje je bila zadnja kota koju smo mi morali uzeti. U stvari smo i prešli preko te rijeke Vrbas. Mi smo uspjeli taj dan probiti crtu odmah, nekako smo ušli u neki prostor gdje je uz nekoliko okršaja to smo uspjeli riješiti i dalje smo zaista imali jednu dobru eksploataciju napada, bojna je bila odmorena, dakle prvi dan nismo bili u borbenim djelovanjima, tako da smo taj drugi dan operacije uspjeli doći do komunikacije koja ide od Mrkonjić grada pa do prema ovoj glavnoj cesti iz smjera Banja Luke pa prema Jajcu. Sljedećeg dana već bilo drugačije, Mrkonjić je pao, s tim da smo mi onda izašli na padine same Manjače i gore smo nakon toga utvrdili te svoje položaje kako bi bili spremni za eventualni proto napad. Treći dan smo ponovno dobivali nove zadaće, mi smo mislili da je operacija završena, međutim dobivali smo daljnje zadaće i to je bilo znači osvajanje zauzimanje elektrane i tog mjesta Bočica. Samim oslobađanjem hidrocentrale Bočac, dakle cijela Republika Srpska, dovedena u situaciju da vi možete jednostavno ugasiti struju i da jednostavno ovoga više nema mogućnosti nikakvih komunikacija koje bi mogle ovoga vas ugroziti. I zadnji dan operacije, kad smo javili dostignute položaje, dobili zapovjed da zaustavimo kretanje, shvatili smo da se prva pješačka bojna uklinila duboko u neprijateljske redove, da su nam bokovi ostali iza nas, što je rezultiralo činjenicom da su morale napraviti kružnu obranu jer su nam neprijateljske snage udarale s bokove i s leđa. No i ta operacija odrađena je onako kako to zna samo Hrvatska garda provesti. A pobjeda je bila naša, nije se tu ništa moglo. Mi smo se jednostavno igrali, 7. brigada igrala kompletno sve timove od topništva, pješaštva, oklopa i ja mislim smo mi tada bili nezaustavljivi. Mi je 4. brigada, to nije moglo niko više zaustaviti. Naša procjena je bila da imamo snage, mogućnosti, volje, želje da dođemo kraćim putem u slavonski dio Lijepe naše. Nažalost, te operacije su bile prekinute kad smo bili nadomak Banja Luke. Ne? I na kraju smo skoro ušli u nju. Tu jednu, drugu ili treću večer upalio sam radio i tražio Banja Luku. Neprijateljski zapovjednik u Banja Luci govorio na radio: narode, ne daj vojniku da beži, ako vojnik pobeže, ko će da te brane? Eto, mislio sam, slomili smo zapravo snagu tih bosanskih Srba. Mislio sam da ćemo doma preko Banja Luke. Reci mi onda, vi mogli gore preko Save za Varaždin? E pa o tome razmišljamo, to je bilo najbolje da napravimo. Međutim, došla je zapovjet, ispalite sve što imate i vraćate se doma, znači od uvuda. Tu još mogu napomenuti da je taj zadnji dan od zadnje granate i poginuo jedan naš pripadnik, zapravo jedan jedini, Darko Filipović. To je bila zapravo i zadnja granata koju sam čuo u ratu i od koje on poginuo.